Evo, kao što smo i najavili, upravo je održan sastanak vlade županije Zapadno-Hercegovačke sa svim nezavisnim sindikatom srednjih škola u županiji Zapadno-Hercegovačkoj na temu usuglašavanja kolektivnog ugovora. Evo, izjavu za medije da će predsjednik vlade županije Zapadno-Hercegovačke Petar Čović kao i predsjednica nezavisnog sindikata. Neće nakon nas, ne može. Oprostite. Dobro, sve u redu, pardon. Onda, predsjednik vlade je zlopet predsjednik. Mislim, ali ipak dignitet, dignitet svjesnih vlade je malo ispjeka ovaj zem, malo. Kolegica je rekla da neće dati izjavu, samo da... Rekla je, da će dati izjavu, ali ne idemo dalje presjećati. Dobro, ispričavam se svima. Dobar dan još jedan po svima. Evo, danas smo imali sastanak sa nezavisnim sindikatom srednjih škola u županiji Zapadno-Hercegovačkoj na temu usuglašavanja kolektivnog ugovora za djelatnike srednjih škola u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Kao što znate već iz određenih medijskih priopćenja, kolektivni ugovor je istekao u drugom mjesecu ove godine. Po ugovoru, tri mjeseca iza toga je vrijedio taj kolektivni ugovor i od 1.6. taj kolektivni ugovor ne vrijedi. Mi smo u kontaktu, odnosno u pregovorima sa sindikatom od veljače ove godine. Vlada imenovala povjerenstvo koje je pregovaralo sa svim sindikatima. Nažalost, sa sindikatom srednjih škola nismo uspjeli dogovoriti uvjete o povećanju plaća i prava koja proističu iz kolektivnog ugovora. Sa drugim sindikatima, osnovnih škola, ministarstvom unutarnjih poslova, državnih službenika i namještenika, smo postigli sporazum o povećanju plaće 7%. To smo od prvog dana ponudili i svim našim, odnosno sindikatu srednjih škola. Nažalost, nismo uspjeli do sada dogovoriti taj iznos povećanja. 7% je izračun bio na temelju inflacije koja je procijenjena 2% i procjene da će ove godine proračun rasti 3%. Mi smo shvatili da su plaće naših državnih službenika, namještenika i svih korisnika u proračunu županije Zapadno-Hercegovačke relativno male i da moramo učiniti sve u realnim mogućnostima da se status naših zaposlenika poboljša. Naš prvi prijedlog je bio povećanje 7+7+7 s ciljem da tih tri godine završimo pitanje povećanja plaća, a u isto vrijeme razgovaramo o problemima u školstvu koji su ozbiljni i koje trebamo rješavati, znači, kroz pregovore sa našim sindikatima. Sindikati su naši partneri i legitimno pravo je sindikata da traže bolje uvjete, ali s druge strane kažem, postoje neke ograničenja, prvenstveno financijska i fiskalna, koja ograničavaju moguća povećanja plaća u odnosu na moguće troškove života i svega onoga što proizilazi, znači, iz današnjih potreba. Kao što smo već rekli, u 6. mjesecu smo imali dogovor sa sindikatima osnovnih škola, ponudili smo i sindikatima srednjih škola da tada, pošto je istekao ugovor, da potpišu ugovor, nažalost oni su odbili i to je prouzrokovalo da sva prava iz tog kolektivnog ugovora su suspendirana do potpisa novog kolektivnog ugovora. I zbog toga, nažalost, mi nismo u mogućnosti isplatiti povećane plaće za naše djelatnike u srednjim školama, znači sve djelatnike i članovi sindikata i koji nisu članovi sindikata. I ja ovom prilikom, evo, zahvaljujem, znači, sindikatima fair pretnim odnosima, znači mi nemamo prigovora na to, ali zbog dogovora da do potpisivanja kolektivnog ugovora ne izlazimo u javnost. Mi do sada se nismo uključivali, odnosno davali izjave za javnost i ovo je prvi put od početka pregovora da izlazimo za pregovor. Današnji sastanak je bio jedan od najboljih sastanaka, ja mogu reći otvoreno, koji smo ja osobno nazočio. Sindikat je došao sa konkretnim prijedlozima što oni vide i kako vide. Mi smo se dogovorili da ćemo u vrlo kratko vrijeme zbrojiti i oduzeti sve te zahtjeve što kažu
vidjeti što to financijski znači, ponovo sjesti za par dana i nadam se u konačnici dogovoriti kolektivni ugovor koji će biti prihvatljiv, znači, kako znači, djelatnicima u srednjim školama, tako u Vladi u smislu fiskalnih kapaciteta i mogućnosti da ispuni sve odredbe iz kolektivnog ugovora. Ovom prilikom, evo, ja mogu samo reći da se pregovori nastavljaju i da želimo zaista učiniti sve što je u realnim mogućnostima u ime Vlade, evo, uvećati, da ćemo učiniti sve što je moguće da se povećaju plaće našim zaposlenicima u srednjim školama kao i svim drugima, znači sukladno realnim mogućnostima proračuna. Ja sam imao toliko, ako ima neko pitanje, mogu. Što se tiče novaca, koliko je sad trenutno izdvajanje za prosvjetne djelatnike, što oni to traže i koliko to dodatno ulažu u najmoštvo? Evo, mogu samo reći za srednje škole da je na godišnjoj razini prijedlog povećanja plaće na 1.250.000 maraka. Znači, to je tih 7%. Na druge stvari, vezano za kolektivni ugovor, imamo tu 10-15 raznih benefita koji su propisani kroz ugovor koje znači, su na osnovnu plaću se obračunavajući. Tako da, evo, mi se nadamo da će sindikat razumjeti da jednostavno financijski okvir koji mi imamo je zadovoljan unaprijed. Nažalost, mi ako uspijemo osigurati više novca, vrlo rado ćemo to podijeliti. Ali prihvatiti povećanja bez adekvatnih pokazatelja teško. Ono što je bitno, znači proračun se radi na bazi određenih pokazatelja koje mi ne definiramo. To postoji Federalno ministarstvo financija i oni kažu što može i što ne može. Ove godine fiskalni kapacitet naš je bio povećanje proračuna na 3%. Mi smo ponudili povećanje plaće 7%. I ono što je vrlo bitno, ja zaista želim reći, Vlada, prethodna Vlada, ova Vlada nastavila je svjesna, dobila odluku, jednu političku odluku, da izdvajamo 8% našeg proračuna za zakon o zaštiti obitelji sa djecom. Izdvajamo 8% cirka ove godine 11 milijuna maraka samo po tome osnovi i na to smo ponosni i evo ja mogu samo reći da ćemo učiniti sve da taj zakon se ispuni u potpunosti do zadnjeg zaresa. Gospodin Čović, još sam pitan, koliki postotak traže sindikat? Pa dobro, ne bi ja sad ulazio u to, oni su tražili na početku puno veći iznos novca, odnosno postotak povećanja plaće, nažalost zbog toga se nismo usuglasili, ne bi sad tako. To pitajte sindikate, a kao je kolegica rekao za tica u ispred. Znači, možemo očekivati ponovno prosvjede i štrajkove i tako i dalje. Pa ja ne vidim razloga za to, iskreno, ali isto tako nemamo pravo, mi smo se borili da budemo demokratsko društvo, pravo svakog čovjeka da izraza svoje stavove, pa i među ostalim na prosvjedima, znači mi tu ne možemo učiniti, mi samo govorimo o činjenicama kojima Vlada raspolaže, a sad da li neko želi uvažiti ili ne uvažiti te činjenice, to je stvar procjene i javnosti da kaže, da ucijeni da li je neki zahtjev opravdan ili neopravdan. Znači, ja u ovom trenutku ne mogu reći, ja mogu samo reći da smo imali danas i inače smo imali dosta fair, korektne odnose sa i pregovore sa sindikatima i tu nije bilo zaista nikakvih problema, izuzev jednog sastanka koji je završio tako kako je završio. Znači, ovo drugo je bilo sve u okvirima očekivanja. Odnosno, ja bih rekao, vrlo fair i korektno. Evo, danas je točno 8 mjeseci da je djelatnicima u srednjim školama istekao kolektivni ugovor. U ovih 8 mjeseci mi smo se pomakli 0 cm. Ništa nismo napravili. Vlada cijelo vrijeme praktički nudi isto. Mi cijelo vrijeme odbijamo isto. Tražili smo nekakve druge mogućnosti da se valorizira rad djelatnika u srednjim školama. Do danas
nismo naišli na razumijevanje, ali ajdemo reći da moguće da ćemo nastaviti ove pregovore u nekom drugom smjeru. Ja se iskreno nadam, ali u nekom drugom smjeru da nećemo dolaziti do nekakvih sljedećih sindikalnih aktivnosti koje ne bi bile drage nikome. Nadam se da će od današnjeg dana vlada imati razumijevanje za naše potrebe. Koliko je toliko. Koji su bili vaši konkretni zahtjevi, što se tražilo od vlade? Mi u prethodnom kolektivnom ugovoru imamo jedan članak koji određuje osnovicu naše plaće. Ta osnovica trebala bi biti 50% prosječne federalne plaće, dakle ona bi, tako da bi naša plaća trebala rasti kako raste federalna prosječna plaća. Vlada je odmah na početku izrazila stav da ne može tako jer treba svim proračunskim korisnicima povećavati u istom postotku plaću i nama je zapravo od početka jasno da nećemo moći ići u tom smjeru, iako smo nastojali objasniti zašto je to zapravo dobra i korisna opcija. Ono što je nama vlada nudila, nama od drugog mjeseca jednostavno ne odgovara, nije nam dovoljno. Članovi sindikata su više puta izglasali da odbijaju takvu ponudu i očekivali smo da će postotak povećanja plaće biti veći. Nikada nismo rekli koliko veći, ali smo tražili da bude veći. Tu ponudu, kažem, još jednom nismo dobili. Danas smo tražili neki drugi model da se ono što se tiče našeg konkretnog stručnog rada, da se taj dio valorizira. Ja o detaljima ne bih, jer to nismo još ni ispregovarali sa članovima sindikata, a i vlada isto mora vidjeti na čemu su oni sa tim našim prijedlozima. A što je s opcijom 7+7+7, rečeno nam je da vam je tako nuđeno? Ta opcija je nuđena svim sindikatima, nijedan sindikat nije prihvatio tu opciju. Sindikat MUP-a je potpisao 7+7, isto tako i sindikat osnovnih škola. Ako se postigne dogovor, izgledno je da će i kod nas biti tako. Ta opcija na 2 godine, sad u kojem postupku neću u to ulaziti i neću ulaziti u to hoćemo li se pomaknuti sa tih 7%, jer ja ponavljam, naši članovi ne mogu već 6., 7., 8. ili ne znam koji put izglasavati isto. Ljudi su 5 puta odbili tu ponudu. Koliko vi želite? Što žele članovi vaši? 100%. A mislim, taman toliko bi bilo nešto što je realno. Ali znamo da nećemo toliko dobiti, znači koliko bismo mi bili zadovoljni. Neka nam ponude nešto drugo, pa onda će članovi odlučiti je li to dovoljno da se ne osjećaju kako im je narušeno dostojanstvo, dignitet i da se konačno mogu osjetiti kako je profesija kojom se bave, da ona ima neku težinu i da ima neku vrijednost u ovom društvu. Imate neki rok, vremenski granicu neku do kada ćete čekati s vladom, u ovom slučaju da aktivirate generalni štrajk? Generalni štrajk spominje samo vlada. Generalni štrajk sindikati ne spominju. Mi smo 2 puta bili u generalnom štrajku koji je, to je težak, iscrpljujući i loš proces. Generalni štrajk je nešto zbilja posljednje što treba, za čim treba posegnuti. Mada ja imam nekakve informacije kako se u vladi pripremaju na naš štrajk, pa evo, tražila sam danas da nam kažu, da i mi znamo kad je početak tog štrajka, jer stvarno ne znamo, ništa nismo započeli s tim. Kažem, štrajk ne želimo, on nam sada trenutno nije glavna opcija, nadamo se da ovo o čemu smo danas razgovarali, da će ovo uroditi nekim plodom i da ćemo postići kakav takav sporazum s kojim ja već unaprijed mogu reći mi ne možemo biti u potpunosti zadovoljni, ali barem da se pomaknemo s mrtve točke i da prestanemo više i razmišljati.
možemo očekivati nove štrajkove upozorenja i nove prosvjede, prosvjedne šetnje? Pa naše sindikalne akcije će ovisiti sad o tome kad ćemo dobiti povratnu informaciju iz vlade. Dobro, kazali ste još da oni razmišljaju o generalnom štrajku, a ne vi. Mislite li možda da i neke posljedice to vuku za sobom, da pripremaju možda teren za neke posljedice prema vama u slučaju generalnog štrajka? Pa, jedine posljedice koje mogu, ili postupci koje oni mogu pokrenuti protiv nas, to je ako bi došlo do generalnog štrajka, ali kažem, mi nismo ni pokrenuli taj proces, pod broj jedan, taj proces pripreme generalnog štrajka traje dulje od mjesec dana. Ali ako bi, dakle sad govorimo potpuno teoretski, ako bi do toga došlo, oni jedino mogu, što mogu protiv nas učiniti je to da naš štrajk daju nas. Na šta bi se pozvali, to ja stvarno ne znam.